Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Makedonski samostan, Sveti Naum, Ohrid. Samostan Svetog Nauma je pravoslavni samostan u Republici Makedoniji nazvan po srednjovjekovnom Svetom Naumu, koji ga je utemeljio. Nalazi se uz Ohridsko jezero, 29 km južno od grada Ohrida. Vrlo mali samostan, smješten na brežuliku s prekrasnim pogledom na jezero. Na području male vrlo lijepe crkve. U njemu se nalaze relikvije Svetog Nauma, mnoge jedinstvene freske i slike. Samostan Svetog Nauma nalazi se na obali Ohridskog jezera u Makedoniji. Osnovao ga je u 9. stoljeću Svetog Naum, učenik Ćirila i Metoda, tvoraca slavenske pismenosti. Samostan je jedno od najcjenjenijih svetišta u Makedoniji i privlači brojne hodočasnike i turiste. Na području samostana nalazi se hotel, još jedna mala crkva, šetaju raskošni ponovi i lete lastavice. Samostan je vrlo lijep, pun cvijeća, prekrasan pogled na jezero i planine okolo. Samostan Svetog Nauma je jedno od najposjećenijih mjesta u Makedoniji i privlači turiste iz cijelog svijeta. Nije samo vjerski centar, već i kulturno-povijesna baština ove zemlje. Samostan Svetog Nauma uzdiže se na planini Galičici, a ispod njega teku ljekoviti izvori, mnogi turisti hrle ovamo da se poklone svjetskoj svetinji i piju životvornu vodu. Slikoviti krajolici nadopunjuju cjelokupnu sliku, ostavljajući najbolji dojam o svetim mjestima. Udaljenost između samostana Svetog Nauma i Ohrida je 23 km. Dužina puta je 30,5 km. Od samostana Svetog Nauma do Ohrida potrebno je oko 30 minuta vožnje. Nakon smrti sveca, njegove relikvije su postavljene u hram samostana. U čast sveca, manastir je dobio ime. Prije se ovdje nalazila rezidencija Ohridskog nadbiskupa, a danas je manastir pod jurisdikcijom Makedonske pravoslavne crkve. Crkva Nauma bila je slična crkvi Svetog Klementa, koja ima oblik djeteline. Nakon završetka Drugog svjetskog rata tijekom arheoloških istraživanja pronađeni su samo stupovi i dijelovi zidova crkve. Nije jasno kada su ga uspjeli uništiti, postoji pretpostavka da je to djelo Turaka koji su napali Ohrid. Unutrašnjost samostana je impresivna. Dojmljivi su murijali, koji govore o životu i dijelima Svetog Nauma. Ikonostas je uokviren elegantnom rezbarijom iz kasnog srednjeg vijeka. U grobnici, nad Naumovim grobom, nalazi se kompozicija Uznesen je Naumovo. Među likovima iznad Naumova groba, u slavenske prosvjetitelje Ćirila i Metoda, nalaze se portreti njegovih učenika Klementa, Gorazda, Anđelarija i Save. Među ikonama posebne umjetničke vrijednosti su raspeće Kristovo i ulazak Gospodnji u Jeruzalem. Stupovi samostana ukrašeni su staroslavenskim natpisima. Glavno svetište u koje hodočasnici i turisti žele doći je sarkofag s relikvijama Svetog Nauma. Kažu da ako vjernici prislone lijevo uho na ukop, sigurno će čuti otkucaje svećevog srca. Danas samostan izgleda skladno na pozadini monotonog popločanog trga i raznobojnog zelenila. Ako zgradu pogledate sa strane jezera, imate osjećaj da visi nad strmom liticom. Osim samostana, na području kompleksa nalazi se crkva, vrlo lijep restoran s mostovima, ponovi, jezero s izvorima, pristanište na kojem se mogu smjestiti brodovi i čamci, plaža s uskom trakom pijeska i šljunka. Općenito, ljudi dolaze u ovaj kompleks cijeli dan, pokloniti se kršćanskim svetištima, večerati u restoranu i opustiti se na plaži. Preporučujem da posjetite ovu znamenitost Ohrida. Astrolog, prognozer Branko Životin iz Novog Sada, sa 40 godina rada, izrađuje astrološka predviđanja životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima.
Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.